imamo i ovdje još jednu kritičnu tačku. Bravo. Evo vidite kako smo mi očistili sebi. Nema bez lopate posla. Znači lopate, nasuli trosku. Evo vidite kako to izgleda. Ima ove poledice. Tačno se vidi gdje BMW ufati. Taj nosi zadnji kraj malo, ali sve u svemu ja sam zadovoljan. Vidimo. Evo ljudi snijega. Sad ćete vidjeti, pošto su zimske službe iznenađene, iznenadio i snijeg, sad ćete vidjeti kakve vratolomije čovjek mora proći da bi izašao u gornju višnicu, jer se naravno nije očistilo. Ovo je ovdje sve dobro. Molimo Boga da izađemo. Gume su nam znači nove zimske, ali na ovom ovdje vjerujte mi da nema gume. Sad ćete vidjeti. Eno ozgor ide auto, moramo ga propustiti. Evo ga ljudi, idemo. Evo već šlajdramo. Već nas polako baca, ali prolazimo. Šara je tek pošla da niči.